Nažalost, Fontana se pokazala kobnom za Ivicu Olića, Boška Balabana i Darija Srnu. Dok traje pretposljednji još jedan zatvoreni trening Hrvatske nogometne reprezentacije, ova tri reprezentativca pakiraju stvari i putuju kući. Niko od njih, niti od ostalih reprezentativaca, niti izbornik Bilić nije bio raspoložen dati izjavu u vezi ovog najvećeg incidenta do sada oko Hrvatske nogometne reprezentacije. Šta da kažem? Sada recite gdje ste bili, šta je bilo, zašto, kako? Nakon ovoga svi su se podsjetili na slučaj koji neodoljivo podsjeća na ovaj, kada je iz reprezentacije izbačen Igor Bišćana, koji se nakon toga više nikad nije vratio u reprezentativni dres. U noćnom klubu Fontana oko 5 sati i 45 minuta ujutro došlo je do tučnjave koja je rezultirala dvojicom ozlijeđenih, navodno je bilo i pucnjave, no u zagrebačkoj policiji kažu da reprezentativna trojka nije predmet policijske obrade. Izbornik Bilić potjerao je kući svu trojicu koja su narušila disciplinu i neće ih biti u Moskvi, iako su Olić i Srna trebali započeti susret. Ovo je do sada vjerojatno najveći incident u nogometnoj reprezentaciji, nakon kojeg slijedi odluka disciplinske komisije o sankcijama za Srnu, Olića i Balabana. Nažalost, nemoguće je bilo doći do izjava predsjednika Saveza Vlatka Markovića i glavnog tajnika Zorislava Srebrića, a izbornik ništa nije želio komentirati. Sada se možemo samo čuditi nevjerojatnom potezu trojice nogometaša i čini se da izbornik zaista nije imao izbora. Najžalosnije od svega je da je Bilić sve saznao od novinara, te da je sada atmosfera prilično narušena, a prva kvalifikacijska utakmica s Rusijom na rasporedu je za 3 dana.